No sleep, deep rest je jedan izraz andrija Hubermana koji je on uveo kako bi izbjegao reč meditacija. <laughs> Vrlo pametno njega, jer ljudi medika, meditaciju uh, odmah suprostavljuju sa religijom uh -huh. i uvode u neku dogmatiku svega toga. A meditacija, ljudi kao što, što je Andrew Huberman i ja, ajde, u taj koš, gledamo kroz nauku promjene biohemije. Kroz uh, kontrolisani fokus Znači imaš frekvenciju e, koja je u, u muzici pozadine ili kroz svetla ili kroz muziku koja je obično na negde 30 Hz koje ti mozak podešava, to je u stvari 30 Hz za betu, znači u manjoj hercaži koje ti mozek podešava da ti uđe iz visoke bete gde je procesuiranje informacija evo sad smo mi u visokoj beti, da ti uđe negdje u alfa, možda ne se, ili u teta, možda što je se to idealno za odmaranje, za oporavak, za reprogramiranje. Znači to radi frekvencija koja je iza muzike, to je broj 1. Broj 2, disanje. Vođena meditacija je, Udahni, izdahni, toliko i toliko sekundi, kadenca disanja. Ako izdišemo duplo duže, mi se uvodimo u taj parasimpatički. Broj tri, fokus. Overtinker i pogotovo. Znači ako imamo fokus na sto informacija dnevno, a neko nam kaže stavi fokus na, kaži prst desne ruke. Gdje Sv... nam idu misli, to nam ide energija. Kad staviš pod dovoljno velik uh, mikroskop, ti kad se fokusiraš, vidiš da to mi se pokreću, Druga, nešto se meni a ništa se nije promijenilo. Znači, fokusiraj se. Prvi pres, drugi pres, se Lakat, rame, stomak, koleno. Znači, vežbanje, fokus. Kontrola svojih misli. To je trening. To je za mene trening. 20 minuta, onda neka pozitivna verbalizacija i to je dobro došlo. Reprogramiraš misli. Kroz to upravim si možda talas talasima. Poslije toga te baci malo u neki alfa ili početak beta da ti možda nastaviš dan ili ćeš u deltu da možda spavaš. To je non-sleep deep rest, pošto je non-sleep, on te vraća onda kroz možda talase da, da, imaš više snage za, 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 ceo dan. To je za ljude koji imaju problem kao ja, koji sam imao, prema što sam krenuo kregatijem da koristim, recimo sa hroničnim zamorom koji ga u određenim delu dana stigne. Meni je 20 minuta non-sleep deep rest, joga nidra ukucam, oporavljam i mozak, izva, iz, vadim iz hroničnog zamora i mnogo imam više energije i fokusiranije sam za ostatak dana da li meditiram, ne znam, vi procenite, ja se ne izjašnjavam oko meditacije, ali oko naučnog protokola koji se zove disanje, vizualni, pro, ovaj, vizualni, stres isključi, aktivira i fokus koji će biti usmeren, frekvencija i tekako kroz muziku i utiče na naše moždane talase, e to radim. Tako da to je, to je, taj protokol koji recimo preporučujem ljudima pogotovo koji imaju stresan dan ili koji su pod stresom i tako dalje, isključite se na 10-20 minuta iz ovog sveta i uđite u neki malo drugi svet, a to je unutrašnji svet, ništa, trodimen, ništa ono, pet dimenzije, četiri dimenzije i tako dalje, nego unutrašnji sve u sebe malo, sa, pogledajte u sebe, fokusirajte, prebacite energiju umjesto na spolja, na unutra, i to i te kako može se trenira i to i te kako može da prija i to i te kako može da bude rutina koja se radi svaki dan ili po potrebi.